Isus nije postojao i nema dokaza da je postojao, česta je izjava miticističkih apologeta, koji nemaju pojma o čemu pričaju. No, pritom imaju poznatog asa u rukavu, jednog jedinog i neponovljivog Richarda Carriera, povjesničara koji je matematički izračunao da postoji samo mizernih 33% šanse da je Isus stvarno postojao. Zašto je takav izračun potpuna besmislica, saznajte uz Lectio Brevis. Prije svega, recimo nešto o miticistima. Ukratko, oni smatraju da Isus nije postojao. Lik Isusa je zapravo običan mit, nastao spajanjem različitih mitova u jedan. Eventualno su spremni priznati da je postojao neki Isus iz Nazareta, ali koji nema baš nikakve bitne veze s onime što su od njega kasnije napravili Pavao, Vatikan i Konstantin. Iako danas akademska zajednica odbacuje njihove spekulacije kao potpuno sulude, iste su vrlo popularne među osebujnim srednjoškolcima, teoretičarima zavjera, prezirateljima svega kršćanskog ili onima koji jednostavno ne znaju bolje. Za tu su popularnost uglavnom zaslužni teoretičari zavjera poput Davida Icka, Petera Josepha te naravno povjesničara Richarda Carriera. Pa tko je taj tip? Richard Carrier je doktorirao antičku povijest. Iako se isprava bavio rimskim carstvom te pravima ateista i sekularista, veću je pažnju zadobio onog trenutka kad je, recimo to tako, prešao u tim miticista. Pritom su, za razumijevanje njegovih stavova, ključne dvije knjige. Dokazivanje povijesti, Bayesov teorem i potraga za povijesnim Isusom, te o Isusovoj povijesnosti, zašto bismo mogli imati razloga za sumnju. U tim knjigama, kako im i naziv sugerira, Carrier primjenjujući Bayesov teorem nastoji pokazati zašto imamo razloga misliti da Isus nije postojao. O čemu se radi? U teoriji vjerojatnosti i statistici, Bayesov teorem opisuje vjerojatnost događaja na temelju prethodnog znanja o uvjetima koji bi mogli biti povezani s tim događajem. Matematički se izriče ovom formulom. Naravno, ne trebate biti povjesničar da primijetite da matematičke formule i povijest obično ne idu zajedno. Koja je vjerojatnost da je Julije Cezar rekao zar iti sine brute? Koliko su teški dokazi u prilog toj tvrdnji? Koliko posto? 20, 40, 60%? Koji su omjeri dokaza za i protiv? 3:1, 8:5? Kako ste to izmjerili? Kojim instrumentom? A sve to morate brojčano precizno izmjeriti i odrediti da biste imali što uvrstiti u matematičku formulu za vjerojatnost. Unatoč tim poteškoćama, Carrier se osjećao slobodan i kompetentan odrediti brojčane vrijednosti za pojedine događaje i dokaze, te ih uvrstiti u Bayesov teorem. Tako on kanonskim poslanicama daje omjere između 4:5 i 3:5. Za stvari koje je Isus navodno napravio, kaže da je vjerojatnost između 3:4 i 1:2 i tako dalje. Carrier otvoreno kaže da smo svi mi slobodni dati neke druge procjene. Toliko o objektivnosti. Uglavnom, jednom kad je sve te i mnoge druge brojeve uvrstio u formulu, Carrier je slavodobitno izračunao da je vjerojatnost da je Isus postojao svega 33%. Drugim riječima, vjerojatnije je da Isus nije postojao. No, Carrier nije matematičar, on je ipak povjesničar, stoga ne staje na tih 33%, već ide korak dalje. Tako tvrdi da je Isus izvorno viđen kao mitološka figura nalik židovskom arkanđelu istog imena, kojeg su neki židovi, tvrdi Carrier, štovali prije nastanka kršćanstva. Zatim tvrdi da Pavao, naš najraniji izvor informacija o Isusu, pokazuje vjerovanje u nebesko biće, arkanđela imena Isus. Konačno, Carrier vjeruje da se u najranijim fazama kršćanstva Isusa nije smatralo stvarnom osobom u fizičkom svijetu, već samo kao neko nebesko biće. Što na sve te računice i konkluzije kažu drugi stručnjaci? Izdvojimo neke. Bart Ehrman, koji usput rečeno nije vjernik, ali zato jest najpoznatiji novozavjetni stručnjak, za Carriera kaže da ima slabe argumente, da ne razumije kako povjesničari rade, te da njegove zaključke ne podupiru ostali znanstvenici.
Mark Goodacre za Carrierov miticizam kaže da je krajnje nategnut te da su dokazi za povijesnog Isusa izvan razumne sumnje. Naš povjesničar Marko Marina kaže, čini se da se Carrier pri korištenju kompleksnih matematičkih formula u historiografiji nadao da će ga slijediti niz istomišljenika, kojima će glavna misao vodilja biti ne razumijemo čemu ovoj priča, mora da je istina. Konačno, izdvojimo mišljenje jednog matematičara, Davida Henda, koji primjenu Bayesovog teorema na povijesna pitanja smatra inherentno problematičnom i nepouzdanom. Svemu ovome valja dodati da ni ostali argumenti Richarda Carriera nemaju temelja. Tako nemamo baš nikakvih dokaza, ni književnih, ni arheoloških, da su Židovi štovali nekakvog anđela zvanog Isus, a niti da je Pavao smatrao Isusa isključivo nebeskom figurom, a niti da su prvi kršćani Isusa smatrali tek netjelesnom pojavom. Pavao eksplicitno piše da je Isus rođen od žene, podložan zakonu, raspet i pokopan. Od najranijih dana temelj vjere svih kršćana su Isusova muka, smrt i uskrsnuće i baš sve to nužno podrazumijeva tjelesnog Isusa. Sve ovo trebalo bi biti dovoljno da odbacimo miticističke ideje, no konkretni dokazi zaslužuju zaseban video. Do tada možete pogledati klasičnu podjelu tih dokaza u ovom videu. Hvala patronima, a do idućeg puta pritisni like i pozdrav u Kristu.